poznavanje samoga sebe. To je na svoj način doveo do vrhunca u utjelovljenju. Istinu u svom srcu čuvaju i doista svojim vladanjem i življenjem očituju. Zato želimo danas zazvati Božji blagoslov, doista onu ljubav prisutnog Krista, učitelja, te doista budu oni... Obzirom da nećemo ulaziti u školu, sa ovakvim simboličnim činom smo otvorili ovaj objekt i neka bude sa srećom svima onima koji će u njemu raditi, učiti i na neki način i živjeti. Hvala vam svima na dolasku, a sada vas pozivam na jedno kraće osvježenje ovdje. Ruke. I ruke dezinfekcijom.